Jedna prije svega na glasanja u Hrvatskom saboru, dakle izmjene zakona o vladi, osnovani ured za socijalno partnerstvo, što smatramo itekako dobrim i korisnim, a u kontekstu prve sjednice gospodarskog i socijalnog vijeća koja je bila prošli tjedan, gdje smo nastavili razgovore i sa poslodavcima i sa sindikatima, osvrnuli se na ključne ekonomske pokazatelje. Vidjeli ste da smo prešli brojku od 1.740.000 osiguranika u Hrvatskoj, što znači da danas u Hrvatskoj radi 300.000 ljudi više nego što je to bilo 2016. kad ih je bilo 1.440.000, jer broj nezaposlenih se približava brojci od 80.000, što su najbolji podaci ikada kada je riječ o zaposlenosti, odnosno nezaposlenosti. Također smo govorili i o sjednici vlade, gdje smo i dalje donijeli odluke o smanjenju cijena naftnih derivata. Dotaknuli smo se i ovoga poremećaja opskrbe električnom energijom koji se dogodio u petak na području od Like pa do Dubrovnika, gdje je nakon intervencija Hrvatske elektroprivrede, HOPS-a, stvar vraćena u normalu nakon nekoliko sati. U tom periodu, naravno da smo provjeravali osobito situacije u bolnicama, dakle od Gospića preko Dubrovnika, svugdje su radili agregati, sve je prošlo srećom bez nekih velikih poteškoća, uz naravno neugodnosti koje su to tada, koje je takav kvar i nestanak električne energije prouzročio i na promet i na opće funkcioniranje u ljetnim mjesecima i tako vrućem danu kao što je bio petak. Dotaknuli smo se i ovog novog zahtjeva MOL-a za pokretanjem arbitraže protiv Hrvatske vezano za mjere koje smo donosili zbog otklanjanja poremećaja na domaćem tržištu energenata. Smatramo da su sve naše mjere bile utemeljene i da nema nikakvog temelja za ovakav postupak, pogotovo ne bez najave, zato što smo sve poduzimali kao i druge članice Europske unije, štiteći svoje gospodarstvo, svoje građane, svoje institucije, i u tom smislu ćemo i zadužiti državno odvjetništvo da nas predstavlja u tom arbitražnom postupku. Evo, to je što se tiče ključnih tema. Razgovarali smo o izborima u Gospiću, čestitali gospodinu Vrkljanu, gospićkom HDZ-u, na prilično dobrom rezultatu, s obzirom da je on na određeni način nov kandidat u politici. Razlika je bila 350 glasova, što je puno bolji rezultat nego na zadnjim lokalnim izborima, i po meni prilika da se i on i Hrvatska demokratska zajednica u Gospiću i dalje snaži i jača za redovite lokalne izbore koji će biti u svibnju iduće godine.